i ove godine jesmo osmislili jedan kvalitetan program, zato što nudi najkvalitetnije uvjete koje se danas mogu dobiti od financijskog sektora, tako da smo htjeli i željeli naše obrtnike i poduzetnike dovesti u ravnopravan položaj kakav imaju i njihovi kolege u europskim zemljama. Danas se kreću uvjeti kreditiranja od 2,9 do 4,9%, ovisno o visini, subvencioniranja dijela kamate, ali ono što isto tako vrijedi u ovom prilikom posebno naglasiti da smo se mi isto tako izborili kod banke da naši poduzetnici i naši obrtnici mogu konkurirati i dobiti po puno povoljnim uvjetima kreditne linije i sredstva sa strane europskih institucija, konkretno govorim o Europskoj investicijskoj banci i Europskoj banci za obnovu i razvoj.